Šaroliko društvo ugostit ćemo večeras u emisiji iz prve ruke COVID-19. Kako koronavirus utječe na mentalno zdravlje ljudi, otkriće nam psihologinja Marija Marušić. A što sada radi glumac Slaven Knezović, a što ministrica civilnih poslova Ankica Gudeljević, saznaćete ukoliko ostanete s nama. Dobro večer, poštovani gledatelji. Dobrodošli u emisiju iz prve ruke COVID-19 i odlazimo odmah u Široki Brijeg gdje nas čeka psihologinja Marija Marušić. Marija, dobro večer. Hvala vam što govorite za program televizije Herceg Bosne. Lijep pozdrav svima i hvala vama na pozivu emisiji. Psiholozi ovih dana upozoravaju, to svjetski poznati psiholozi, kako bi strah od zaraze koronavirusom ili strah od, ne daj Bože, smrti od koronavirusa mogao izazvati masovna mentalna oboljenja kod ljudi. Koliko je ta bojazan ili takva mogućnost realna? Pa evo, prije svega važno je napraviti određene razlike između straha i panike. Znači, emocija straha kao takva ima svoju određenu evolucijsku ulogu i ona nas, iako je negativna, na neki način štiti i priprema nas, znači, na moguću opasnost. Dakle, u ovoj situaciji strah je potpuno očekivana i potpuno opravdana emocija. Ono što nije dobro, ono što se ne smije dogoditi je da upanemo u jedno stanje panike. Znači, panika ipak predstavlja poremećeni i pretjerani strah i ona kao takva može djelovati, jel, preplavljujuće na cijelo društvo i u stanju panike jako lako se manipulira velikom masom ljudi. Znači, što nam panika radi? Ona umjesto da pripremi mozak na određenu akciju, zapravo nam poremeti cijelu percepciju i zdrav razum i kao takve nas pokrene na neka neadekvatna ponašanja. Velik strah u konačnici je naš imunološki sustav koji na posljedku djeluje i na naše mentalno zdravlje i ugrožava naše fizičko zdravlje. Konkretno u ovoj situaciji smatram kako najugroženije osobe sa određenim predispozicijama kojima sada ova situacija može djelovati kao određeni okidač, kao veliki stresor koji će izazvati određene mentalne poremećaje. I tako predstavlja određen rizik za one osobe koje već postojeće ili mentalne probleme, ali i za rizične skupine pod koje se smatraju ili starci i osobe sa nekim kroničnim oboljenjima. Ali evo, Marija, da mi odgovorite na ovo moje prvo pitanje. Kakve su vaše procjene kao psihologa? Može li uistinu doći do masovnih mentalnih oboljenja? A da možda i preformulira malo pitanje. Je li u ovim okolnostima ima više ljudi koji su u panici ili koji su u strahu? Rekli smo da je panika opasna, da je strah potreban da mobilizira tijelo i tako dalje, a da panika zapravo ga blokira. Može li da te doći pa do evo, definitivno oboljenja? Definitivno veći broj osoba koje su izložene određenom strahu, sve zavisi od vaše percepcije. Neke će osobe osjećati lagani strah i će se nositi sa ovom situacijom, a imate opet određeni broj ljudi koje hvali koje sam nabrojala kao najkritičnije, na koje može najviše utjecati ova situacija da u konačnici razviju određena oboljenja. Koliki broj ljudi će razviti neku patologiju iz ovoga, stvarno to nitko ne može predvidjeti niti znati. Jasno. Vi djelujete kroz inicijativu Dežurni psiholog Zapadnohercegovačke županije. Na koji način zapravo vi pomažete ljudima? Pa evo, sama inicijativa je krenula na ideju jedne Facebook skupine Širokobriješke mame, da se razumijemo. To je u principu inicijativa, nije samo jedna skupina osoba, nego oni djeluju evo već dugi niz godina na različite načine u našem društvu. One su prepoznale potrebu da im se pruži određena podrška u ovoj kriznoj situaciji kao majkama i kao trudnicama i porodiljama koje su se našle među njima.
One su kontaktirale našeg kolegu Kristijana koji je dalje nas sve obavijestio da li smo zainteresirani. Mi smo svi pristali pomoći, pristali smo se staviti svima na raspolaganje. Međutim, kako se povećavao broj nas kolega, došli smo do zaključka da bi mogli proširiti tu ciljanu skupinu, da to bude jeli, za područje širokog dana, se mogu svi ljudi koji su ugroženi. Međutim, taj skupina nekako spontano narasla na popriličan broj, tako da se cijela inicijativa kasnije proširila jeli, na područje cijele županije. Mi obavljamo znači, telefonsko sjeto od 0 do 24 gdje se raspoređujemo i izmjenjujemo svoje smjene. Nas je na raspolaganju trenutno više od 20. I ono što su ciljevi tih savjetodavnih razgovora je zapravo saslušati osobu određenu psihosocijalnu podršku, pomoći osobama u procesu donošenja odluke i na kraju dati potrebne informacije osoba u tom trenutku, eventualno uputiti na neke druge institucije. Je li vi zovete ljude ili oni zovu vas? I što vas pitaju? Kako pomoć? Znači, mi smo dostupni od 0 do 24 i pozivi su potpuno anonimni, znači od nikoga ne tražimo osobne podatke, tako da stvarno ako ima onih koji su svoj nazvati, evo ja, da nema razloga. Zato slobodno nas pozovite, mi smo tu. Marija, što vas ljudi pitaju kada vas zovu i koja su ono najčešća pitanja koja vam postavljaju? Pa problematika s kojom se ljudi susreće znači raznolika od usamljenosti, određenih strahova, od zaraze, egzistencijalnih pitanja, napada, panike i slično. Uglavnom se sve svodi na to i usko je vezano za ovu situaciju. I na koji način vi ljude ohrabrujete? Što im govorite da bi psihološki ojačali? Mi u ovom procesu zapravo osobi pomažemo na neki način da istraži osobnu situaciju u kojoj se ona nalazi i osobne informacije. Znači, ono što je nama cilj je osvijestiti određena stanja, znači uputiti osobu normalno u ovakvim trenucima osjećati strah, da o svojim emocijama trebaju razgovarati s bliskim osobama, da pokušaju organizirati svoje vrijeme, da se evo mogu će vidjeti pozitivne sadržaje i tome slično. Koje su skupine ili profili ljudi sada najpogođeniji dakle, u tom psihološkom smislu? Koga najviše pogađaju ova izmijenjena atmosfera, ova promijenjen način života, ovaj strah od koronavirusa? Jesu li to mlađi i stariji ljudi? I možete li nam reći koje ajmo reći, socijalne skupine su sada najpogođenije, ne samo dobni. Pa evo ja bih rekla da smo svi osjetili utjecaje ove epidemije, znači cijeli svijet, a to možda najviše odrazilo, to je svakako na one osobe koje su odranije ili imali određene mentaleme, kao i na one rizične skupine, što smo rekli, znači stare osobe, i na kronične bolesnike, ali i na medicinske djelatnike koji su u ovim trenucima možda najizloženiji dugotrajnom stresu i znači stalno suočavaju sa stresnim situacijama, a ono što izostaje svakako savjetovanje takvih osoba i supervizija nad njihovim radom. Zovu li vas ljudi koji su zaraženi koronavirusom? Pa evo do sada evidentira niti jedan poziv od osobe koja je imala COVID pozitivan test ili se barem osoba nije jasnila o testiranju, ali se uglavnom javljaju njihovi kontakti pa i oni ljudi koji sumnjaju na određene simptome. Vi ste jučer u intervju u Hrvatskom medijskom servisu upozorili na jednu pojavu koja je sve prisutnija, a to je stigmatizacija ljudi koji su zaraženi koronavirusom. Što možete reći o toj pojavi? Pa to može imati jako utjecaj na takve osobe. Ja sam dosta govorila ovih dana na tu temu, budući da je stigmatizacija kao takva jako težak fenomen po osobu. Što se događa u tom trenutku kada mi osobu stigmatiziramo? Znači najčešće osoba tu stigmu internalizira, što na posljedku rezultira niskim samopoštovanjem,
zanemarivanjem, određenim anksioznim i depresivnim stanjima i ono što je najopasnije u ovom trenutku od stigmatizacije, dakle, može dovesti do prikrivanja bolesti. Znači, osoba ima simptome bolesti, ispoljava simptome, ali se boji reći jer je upravo strah osude. I onda dolazi do izbjegavanja, traženja te medicinske pomoći koja je u tom trenutku jako potrebna. Dobro, ovo nije razlog da ne upozorimo na ono što jeste odgovornost ljudi koji su imaju neke simptome koronavirusa ili su bili u kontaktima sa zaraženim osobama. U svakom slučaju treba apelirati na njih da se jave i da je to njihova dužnost, da ne bi prenijeli zarazu medicinskom osoblju, epidemiolozima, infektolozima, zar ne? Da, svakako trebamo na njih apelirati ili pozvati ih na jedno odgovorno ponašanje. Iako to grubo zvuči, u ovim kriznim situacijama, znači, najvažnije je zadržati određenu dozu smirenosti i odgovornosti koliko god to nama teško zvučalo. Koronavirus potpuno je promijenio naše živote u cijelom svijetu. Ne postoje stvari više na koje smo navikli, odlasci na utakmice, ispijanje kava sa prijateljima, sa društvom, odlasci na kino predstave, na koncerte i tako dalje. Nastupila je neka nova era. Koliko je važno sada posvijestiti ljude da se na neki način psihički što prije trebaju adaptirati na ove nove okolnosti da ne bi one proizvole stres i evo i mentalno oboljenje kod njih. Evo, važno je, znači, da se svi veže činjenicu, a to je pridržavanje tih uputa kriznog stožera koje su nužne, da se budemo pridržavali njihovih tih uputa koje su izdate od nadležnih organa. U ovim trenucima važno je, znači, usmjeriti se na ono što mogu. Ova je situacija definitivno nešto što mi ne možemo kontrolirati, ne možemo utjecati na nju kao takvu, ali možemo utjecati na svoje ponašanje. Orientirati se na neki način, usmjeriti se na one aktivnosti koje mogu obaviti, zaokupiti pažnju onim stvarima koje volimo, u kojima uživamo. Najvažnije, znači, da ne zaboravimo razlikovati tu tjelesnu i socijalnu distancu. Evo, mi smo spriječeni da danas budem, odnosno večeras budem u studiju s vama, ali evo, ipak smo na neki način održali ovu našu komunikaciju. Znači, ako ste navikli s prijateljima kavu, ta tjelesna distanca vas ne bi trebala ili ograničavati u tom vidu, pa možete si neku kavu organizirati i evo video linka i na taj način, jel, zadovoljiti te svoje neke potrebe. Hoćete reći da je važno imati empatiju prema ljudima i održavati taj kontakt i na daljinu i ovaj čak i video kontakt da može pomoći ljudima. Zanima me što bi u ovakvim okolnostima roditelji trebali govoriti svojoj djeci kad i oni pitaju zbog čega tata, mama, ne možemo sada u školu, htio bi se igrati sa društvom i vi mi ne date vani, u čemu je problem, šta god djeca sad zatraže, odgovor je ne, ostanite u kući, budite tu. Bili roditelji trebali na neki način djeci objasniti ovu situaciju, na koji način im objasniti da ne mogu raditi ono što su do jučer radili? Dakle, s djecom treba otvoreno i iskreno razgovarati o svemu, tako i o ovoj situaciji. Znači, priopćiti informacije njima na onaj način koji je razumljiv i prihvatljiv za njihovu dobu. Znači, ako vi djetetu ovu situaciju kazujete kao ograničeno kretanje, odnosno kao neku vrstu zatvora gdje ne može nikakve aktivnosti obavljati, dijete će tu situaciju puno teže prihvatiti. Ako vi djetetu ovo prikažete kao jedan način odgovornog ponašanja gdje on svojim ostajanjem u kući doprinosi dobrobiti cijelog društva, onda će se dijete sigurno lakše nositi s tim. Kada su u pitanju mlađe dobne skupine, svaka su korisni crteži. Znači, dijete će vam preko crteža puno toga kazati, ispričati, ali puno toga i naučiti. Znači, vi možete biti te crteže da djetetu približite što je to korona, da je to neki zločesti rođak od gripe i prehlade, kako nam on putuje, pa putem neki aviončića nacrtati što on nama to donosi i ono što važnije može pomoći u cijeloj situaciji, kako dijete može sudjelovati u prevenciji. Onda, ne znam, da
neki lagan zadatak, oprati ruke dok otpiva svoju omiljenu pjesmicu, dok nešto izrecitira i slično, djeci će to postati zabava i postat će im zanimljivo i htjeti da doprinesu. Marija, puno ljudi u sadašnjem vremenu ne osjeća samo strah od zaraze koronavirusom ili strah od smrti, od infekcije koronavirusom, već osjećaju strah i za egzistenciju. Mnogi ljudi gube posao ili se boje gubitka posla, boje se gubitka primanja, osjećaju strah dakle, da će biti gladni, tako da kažem, bespomoćni da osiguraju egzistenciju za sebe i svoju obitelj. Ima li takvih ljudi koji vam se javljaju i što biste rekli onima koji osjećaju tu vrstu straha, odnosno anksioznosti? Budući da se radi o jednoj situaciji koja je paralizirala znači, cijelo društvo i zatvorila mnoga radna mjesta, mnogi ljudi su ili ostali iz posla ili su u neizvjesnosti kada riječ o njihovom poslu. Ono što kratkoročno mi imamo pomoći kao jedna inicijativa. Mi možemo sve osobe koje su u potrebi, evo to smo radili već nekoliko puta, koje su znači ugrožene, nedostaje im hrana, nedostaje im određeni lijekovi, mi ih uputimo na mobilne timove Crvenog križa koji im trenutno osiguraju takvu vrstu pomoći. Isto tako kontaktirali su nas naši prijatelji iz udruge Mlado Sunce i Širokog Brijega koji inače pomažu ugroženim skupinama ljudi i su i sada izići na teren i pomoći svima onima koji osjećaju potrebu za tim. A ono što je dugoročno za očekivati svakako da će od nadređenih sa viših razina vlasti doći neka pomoć koja će biti usmjerena na očuvanje tih radnih mjesta i tome se iskreno svi nadamo. Sada u ovom trenutku dakle, najvažnije je sačuvati naše iskustvo, mentalno zdravlje, a onda i riješite ta poslovna pitanja. Marija, mnogi psiholozi ovih dana upozoravaju ljude da možda ne bi trebali gledati previše ove vijesti o koronavirusu gdje se samo spominju crne te statistike, broj zaraženih, broj umrlih. Je li to i vaš savjet? Pa evo svakako od početka same epidemije naše su preporuke da se to informiranje svede na 1-2 puta dnevno i da se isključivo koriste provjereni izvori kao što su stranice civilne zaštite i slično. Internet je pogodno tlo na koje kakve sadržaje za jednim lažacija stiže do milijun ljudi i s tim treba biti oprezan, a svakako poželjno svoje aktivnosti usmjeriti na zabavne sadržaje i na neke korisne stvari. Marija, hvala vam lijepa što ste govorili za program televizije Herceg Bosne. Siguran sam da će mnogi vaši savjeti dobro doći našim gledateljima. Hvala vam još jednom. Hvala vama.